svetom Nikoli. Nikolin dom bijaše skromniji nego ikada. Sve što je dobivao, razdavao je siromašnima. Ni novčić se nije zadržavao na njegovu dlanu. U susjedstvu mu je stanovao Andrija, vrlo pobožan plemić. Imao je 3 kćeri. Najstarija Agata bijaše dobra, kako joj i ime kaže. Amata druga po redu, očeva ljubljena kći, a najmlađa Beata doista bijaše blažena među 2 starijim sestrama. Sve bijahu pristale i ljubke, stasale za udaju. Prosaca mnogo, ali čim bi čuli kako je Andrija siromašak, te ne posjeduje ništa osim prazne kuće i plemićke titule, mladići bi se pokunjeno pokupili. Samo jedan bogati trgovac Filip bijaše uporan. Nije mario za miraz, već samo za Beatu. Ali kako da mu otac dadne najmlađu dok ne uda 2 starije? Tako se Filip jednog poslijepodneva odluči navratiti u biskupov dvor. Sjećaš li me se, oče? Upita Nikolu čim ga ugleda. Ja sam onaj kojemu si darovao vrećicu zlatnika, pošto mi umrije mati. S tim sam blagom započeo i evo sad sam bogat čovjek. Nikola odmah prepozna mladića, te se zagrliše i do kasno u noć razgovarahu što se dogodilo za svih tih godina kad se ne vidješe. Filip mu ispovijedi svoju ljubav prema Beati i zabranu starog Andrije. Imam dovoljno novaca i za Agatin i za Matinu mirazu, pričao je Filip, ali ne usuđujem ponuditi ga starcu da mi ne bi prigovorio kako kupujem njegovu kćer. Jedno je ne tražiti novca za svoju ženu, a drugo je priskrbiti miraz za njezine sestre. Shvaćam, zamisli se Nikola. Ako hoćeš, sam ću nešto poduzeti. I dogovoriše se što im je činiti. Sljedeće noći oko ponoći Nikola se prikrade plemićevoj kući te kroz otvoren prozor u prizemlju ubaci vrećicu zlatnika. Ujutro se Agata nemalo začudila kad je na prostirci pod prozorom ugledala dar. Cijeli su dan i kćeri i otac iščekivali da vlasnik kucne na vrata i zatraži svoje vlasništvo. Ali nitko ne dođe. A druge noći biskup postupi jednako, kao i prethodne. Sad se Amata sa sestrama i ocem začudila i razmišljala što bi to moglo značiti, ali se ničega ne dosjeti. Noćas ćeš ti, Beato, propjeti u ovoj sobi, zapovjedi otac. Čuješ li ili spaziš nešto sumnjivo, zovi me. Evo ti kremena i svjetiljke, pa propali bude li trebalo. Čim se smrknulo, uđe Beata u sobu, pritaji se uz prozor, noć je polako odmicala. Koraci i glasovi na ulici utihnuli. U ponoć se i mjesec sakrio. Na miru se slegli tama i mir. Kao da se netko potiho šulja, pomisli Beata. Napregne sluh i sva se utisne u zid. Nešto šušne na prozoru, a onda neki teški predmet potmulo pljusne na pod. Beata kresne kremenom, pripali svjetiljku i prigušeno krikne. Preuzvišeni! Psst, odgovori muškarac. Ne viči, ne razbudiš sestre i oca. Ali preuzvišeni, uzbuđeno prošapće Beata. Što to znači? Ništa osobito, kćeri, odgovori Nikola. Dobri je Bog naumio pomoći tebi i tvojim sestrama, da se udate s mirazom, kako se i pristoji kćerima takvoga oca. Ništa me više ne pitaj i nikome u miri ništa ne govori. Obećaj mi. Da, preuzvišeni, šapne djevojka, prigrabi mu ruku i utisne poljubac na njegovu nadlanicu. Biskup je blagoslovi, pa iščezne u tihoj noći.
Ujutro Beata ispripovjedi ocu i sestrama sve po istini i prinese biskupovu molbu da događaj zadrže u tajnosti. Dobro, složi se Agata. Ipak nas to obećanje ne veže da jednog dana ne reknemo istinu svojoj djeci. Zato predlažem da sve tri, kamo god nas odveli muževi, svake godine u ovu noć stavljamo u prozor cipelice ili čizmice naših dječaka i djevojčica, te da ih napunimo darovima. Kad odrastu, djeca će nas pitati što to znači. Tada ćemo im reći da je darivanje zapravo sjećanje na dragoga čovjeka kojemu dugujemo svoje obitelji i svu svoju sreću. I naša će djeca taj običaj prenositi svojim potomcima. O, sestre, oče moj, čini mi se kao da vidim vijekovima u budućnost. Doći će vrijeme kad će svi maleni na svijetu u ovu noć bivati darivani u spomen Nikoli, dobrom biskupu Mire. Sanja Tomić. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I've brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight,